Ja sam i prošlog puta, ne na prošloj, nego na pretprošloj sjednici odborničke grupe rekao da ako se predsjednici mjesnih zajednica u buduće ne budu stimulisani bilo na koji način, taj posao neće obavljati kako treba. I mislim da ovo neće da bude dobro za nikoga. Evo zašto to kažem. Mjesne zajednice u pojedinim selima i ne postoje. Ne postoje i mjesne zajednice koje su bliže Pirotu. Nikoga više ne interesuje ništa. Briga za opštim društvenim radom je propala. Nema više ono vreme kad je bio kmet Bog i batina. Sad niko nikoga ne pita. Predsjednik mjesne zajednice nosi pečat, možda ti udari u sred grad kako hoćeš napisano, to nije to. U materijalu sam čitao, koliko sam ga razumeo, kaže se da mjesne zajednice mogu imati internet prezentaciju, ali moraju imati i prostorije gdje će da borave, da im se omogući da postave taj laptop, da se međusobno vrši komunikacija. Mislim da je to malo ovako po meni neizvodljivo. I recimo ga, jedan da zbere 25, a kandidiraju se 5, i to će biti problem. Znači, najbitnija stvar je stimulisati predsjednika mjesnih zajednica da bi mogao onda juriti. To mora da budu ljudi koji su od karaktera i tako dalje. A ne samo ajde će ga uzdemo pa poslije kako bude.